Hvala lijepo predsjedavajući, kolegice i kolege. Evo ovako, pred vama stoji čovjek koji ovaj gospodin, ne kolega Sačić, nego, ne mogu sad sjetiti imena, Pavliček, pokazivao je slike onih gospođa. Ovo je taj čovjek koji je te gospođe hranio cijelo vrijeme rata. Gospodsko Jeckov, nemojte izlaziti iz sabornice, ostanite ovdje i vi i Pupovac da čujete. Optužili ste me za dva ubojstva, sjedite tu da raskrinkamo srpsku laž koju stalno provlačite kroz ovaj sabor. Ovako, gospođa Jeckov je izašla van, ali čuće ona to. Ona je govorila za 15.11. Evo vam sada primjera cijeloj javnosti gdje raskrinkavam srpsku laž. Ministar Medved, poznate Vukovar, Ante Deur, borio se u Vukovaru. Rekla je 15.11. dva civila iz Borovo Komerca, gdje sam ja zarobljen 4 dana poslije, su izvedena, gospođa je ubijena, a muž je ranjen i otišao je do bolnice. Gospodine Deur, jel se 15.11. moglo proći iz Borova naselja do Vukovarske bolnice? Nije. Nije, jer je presječeno bilo od gospođe Jeckov, vjerojatno otac i takvi iz njezinog sela, su presjekli put kod silosa u Borovu naselju. Nitko, mi smo se borili 15 dana bez bolnice. Bez bolnice smo se borili. A taj koji je upucan ko bojage, otišao sam ranjen do Vukovarske bolnice. Mi sa puškom u ruci nismo mogli proći do Vukovarske bolnice. Oni iz Vukovara nismo mogli doći tamo u Borovo naselje. Laže. I zato je izašla van. Zato je izašla van. Gospodin Mlinarić, ja bi vas molio da govorimo samo o temi, a ne o ljudima. Sada, pa ovo je tema, kod predsjednice Sabora, ne, prozvala me gospođa Jeckov imenom i prezimenom da sam kriza. Ali nemojmo govoriti o zastupnika, pogotovo sad kad ih nema više unutra. Izvolite. Pa nema i kad su izašli van. Izvolite nastaviti. Gospodine Medved, jel sad vidite vi koliko sam ja bio u pravu? Kad sam govorio za koga je ovaj zakon, ona je to rekla i na TV-u, ona je to rekla i sada, jer vidite za koga je ovaj zakon. Zato ste ga i stavili u 9 naveče da hrvatska javnost ne vidi što se sprema s ovim zakonom. Ovaj zakon je za Loru, nabrojala vam je gospođa Jeckov, gospodine Medved, sve zatvore gdje smo držali četnike u zatvorima. Vi to dobro znate, ja to dobro znam, Đakić, Deur, Sačić, svi to dobro znamo. Je nabrojala Stajićevo, Niš, Sremsku Mitrovicu gdje sam ja bio i 16.000 hrvatskih branitelja? Je to nabrojala iko? Jeste vi nabrojali, je li bilo tko nabrojao? Nije. Nije, jer vas briga za mojih 270 dana logora, briga vas koliko je ljudi ubijeno u Stajićevu, koliko je ljudi ubijeno u Mitrovici, baš vas briga što sam ja na potjernici od Srbije i dan danas sliku moju imaju u tri poze na 66 optuženo za ratni zločin, što sam branio svoj grad. Što sam branio svoj grad, svoju državu. Ali da bi danas ja gospođi Jeckov morao plaćati i gospodinu Pupovcu morao plaćati nešto. Ili njihovim tamo onima koji su se borili. Pa ovo je dno dna. Ovo nema dalje. Ovo nema dalje. Objasnite ljudima iz Slavonije koji čija djeca odlaze u Irsku, u Njemačku raditi. Da ko što šalju novce svojim očajima, da će oni iz toga, iz PDV-a što kupuju, žive od toga plaćat ove koji su razorili pola države. Gospođa Jeckov je nabrojala tri civila. Ja sam objasnio za ova dva civila da je laž. Ja od onih gospođa što je pokazivane slike ovdje, koje sam ja i moji prijatelji, suborci, hranili i čuvali cijelo vrijeme rata i pakla u Vukovaru, su prokazali cijelu bolnicu, 262 ranjenika odvedena na mrcilište gdje se stoka sahranjivala, ubijena, među njima i moj brat. I ja danas moram slušati sa ovom govornicom iz prvog reda gospođu Jeckov koja laže i proziva mene. A da je ostala ovdje, mogla je nešto naučiti, a ja sad ću vama reći, pa vi naučite me. Na Trpinjskoj cesti 14.9. pogodili smo tank M84. Ne jedan, 20. Ali taj jedan je zanimljiv.
kako gospodine Medved vi to dobro znate, Deur, svi da ne nabrajam Sačiću, tenk T-84 pusti dimnu zavjesu, vozač tenka je se sakrio u razrušenu kuću, živio je 10 dana u špajzu, u slavonskom špajzu gdje je bilo samo paradajz sos koji se kuha kao zimnica, predao nam se nakon 10 dana, predao nam se, meni i mojim prijateljima iz Turbo voda i Žuti mrava jer nas je shvatio, mi smo stalno prolazili pored te kuće, predao nam se, imao je Škorpion kod sebe, odveli smo ga u zapovjedništvo, nitko mu čoku udario nije, nitko mu šamar nije udario, čovjek je išao na nas tenkom M84. I znate gdje je taj čovjek danas? Taj čovjek je moj prijatelj, taj čovjek se zove Siniša Jovanov, rezervist iz Valjeva. To je hrvatski vojnik. Blago Zadruga je pitao, Blago Zadruga je pitao kad smo ga doveli. Prva rečenica, mali jesi ti gladan? Dao mu je komad kruha i narezak i pojeo. Danas taj čovjek živi u Hrvatskoj, danas taj čovjek živi u Zagrebu, danas taj čovjek vozi motor, moj je prijatelj, Siniša Jovanov se zove. Rezervist iz Pančeva. To su činjenice, a ovo su laži. Ovo su srpske laži koje nas truju 70 godina od Drugog svjetskog rata. Molim vas, nemojmo tako, nemojmo. Gospodine uopćavati, jer ću... Ona je mene optužila kao hrvatskog vojnika da sam ubio dva civila. Morat ću dati treću opomenu, znate što to znači. Ma možete mi dati što hoćete. Ne bih htio da ostajemo na civiliziranoj razini, nemojmo. Nemojmo, molim vas. Gospodine potpredsjedniče, idemo dalje. Civilizirana razina je to što sam sad ispričao, da smo spasili srpskog tenkistu koji danas živi u Zagrebu, ima hrvatsku mirovinu. To je civilizacijska razina. Ova razina gdje je 262 ranjenika samo iz vukovarske bolnice ubijena, to nije razina. Znate, to nije razina. Ne razgovaramo vi i ja. Ali pokušavam objasniti što je razina, a što nije razina. Nije razina da se neko ovdje za govornicom služi lažima i da optužuje hrvatskog branitelja koji se borio za ovu državu, da optužuje za neka dva civila i laže pritom. Mislim, nevjerojatno. Sad mi se u ovome zakonu civilno uopće ne razgovara jer znam da je to napravljeno zbog njih. Svjestan sam, gospodine ministre, i vi i ja, da nije ovaj zakon napravljen za logoraše koji su bili po srbijanskim logorima. To znamo svi da to nije napravljeno zbog toga. Napravljeno je radi njih. Ako smo mi sad spali da mi njih koji su se borili protiv Hrvatske zarobili i stavili ih u zatvor da bi napravili razmjenu, da bi ja mogao izaći van i 730 ljudi koji izašli 14.8. u Nemetinu da bi mogli razmijeniti, mi njih sad trebamo plaćati. Pa kud mene plaćaju i te ljude koji su bili po logorima, hrvatska država, sam mora plaćati četnika još, kojeg zarobila. Mislim, to je stvarno razina koja nema veze s ničim. Mislio sam pročitati ovo zakonu o stavkama, ali poslije ovoga to se pada u uvodu, nema smisla stvarno. Hvala vam lijepo. Gospodin Bulj je tražio povredu poslovnika. Hvala lijepo. Predsjedavajući, povrijedili ste vi članak 238. jer ste kolegu Mlinarića koji je govorio svjedočanstvo i istinu iz Domovinskog rata o hrvatskom vojniku, vi ste ga prekinuli i time ste povrijedili članak 238. i očekujem od vas da iz pristojnosti prema kolegi Mlinariću date sebi opomenu. To bi bilo minimalno pristojnost u ovome trenutku. Nisam povrijedio članak 238. Gospodin Mlinarić zna da sam ja fair i da ja dajem svakomu govoriti, ali također kada se počne uopćavati na hrvatsko-srpske odnose u zadnjih 70 ili 100 ili koliko ima odnose i tako dalje, ja sam dužan reći držimo se teme i držimo se razine, a zato što je to u vašem klubu, ako ne dam opomene, onda vi mene dajete na Odbor za Ustav i Poslovnik, dajem vam opomenu. Hvala lipa, dajte sebe. Izvolite, dajem vam opomenu zato što je to bila replika meni. Gospođa Vesna Vučemirović. Hvala lijepa predsjedavajući. Vi ste povrijedili članak 238.
jer gospođa Jeckov je iznosila notorne neistine, nije se držala teme i njoj niste dali nikakvu opomenu, dozvolili ste joj da neometano govori 10 minuta i vrijeđa hrvatske branitelje, a hrvatskog branitelja, heroja Trpinjske ceste ste opominjali. Gospođo Vučemilović, vidjeli ste danas da i gospođi Jeckov sam dao opomenu.